Dobrodošla u meditaciju za balansiranje čakre solarnog pleksusa. Udobno se smjesti i krenimo. Krenimo dubokim udasima, opustiti svoje tijelo. Jedan duboki udah i izdah. Jedan duboki udah i izdah. Još jedan veliki duboki udah i izdah. Sa sljedećim dubokim udahom kupimo sve napetosti, umore, teškoće i težine iz svojih nogu. Noge su potpuno opuštene. Sa sljedećim dubokim udahom kupimo sve napetosti iz područja našeg torza, od zdjelice do ključnih kosti. Sa sljedećim dubokim udahom kupimo sve napetosti iz naših leđa. Cijeli trup je potpuno opušten, lagan, prozračan. Duboki udah i kupimo sve napetosti iz naših ruku. S izdahom naše ruke postaju potpuno mekane i lagane. Udah, kupimo sve napetosti iz ramena, vrata i glave. I s izdahom glava postaje potpuno opuštena. S udahom sve misli koje nam ne služe bivaju obavijene našim dahom. I s izdahom naš um je potpuno prazan. I sada osjećamo težinu i korijenčiće koji rastu iz našeg tijela i hitaju brzo do samog središta zemlje. Kroz sve slojeve zemlje, lavu, magmu, kamenje, oceanska dna, do samog magičnog središta zemlje u kojem osjećamo onaj poznati mir, sigurnost i bezuvjetnu ljubav. Sretni smo i zahvalni jer se ponovno nalazimo u zagrljaju majke. I tako malo odmaramo na toj prekrasnoj livadi, ispunjenoj zvukovima, mirisima, bojama, čarolijom. I fokusiramo se na sunce koje sjaji na nebu samog središta zemlje. Na to posebno sunce koje je zapravo najbliže velikom centralnom suncu, koje je sam centar našeg svemira i iz kojeg nam dolazi sva toplina, sva moć i snaga. I osjećamo sunce na svojoj koži, na licu, na rukama, na vratu, na stopalima, na trbuhu. Osjećamo toplinu sunca, kako miluje našu kožu. I osjećamo kako gdje god da nas to iscjeljujuće sunce dotakne, tako s nas padaju stari oklopi koji su nam služili kao zaštita, a sada sprječavaju naš individualni rast. Sve težine i sve blokade, sve mrakove i tame, sve hladnoće, sunce grije.
puni svaku rupicu kojoj je potrebna iscijeljujuća energija u svakoj stanici toga tijela, svakom organu i cijeloj auri. I uzmi sada trenutak i budi nasmiješeno sunce i nasmiješi se svakom svom unutarnjem organu i zahvali mu. I rodnici, i maternici, i jajnicima, i crijevima, i želucu, i bubrezima, i jetri, i srcu, i plućima, i gušterači, i kralješnici, i živčanom sustavu, i jeziku, i glasnicama, i očima, i ušima, i mozgu, i koži, i kostima, žilama, krvi, udovima. Zahvali toj moćnoj mašini koja te nosi kroz ovaj život. I osjeti žutu boju kako te obavija, kako te iscijeljuje od glave do pete. I u ovom trenutku više ne možeš spoznati da li ta žuta, iscijeljujuća, topla, nježna, istovremeno snažna energija dolazi od sunca sa neba ili od sunca koje svijetli u tvojoj solarnoj čakri. I promotri malo bolje i vidjet ćeš da u tvojoj solarnoj čakri postoji jedno malo ognjište u kojem je upaljena vatra. Promotri svoje ognjište. Promotri svoju vatru. Da li nekontrolirano gori i samo čekaš kada će požar zahvatiti cijelu šumu, ili jedva vidiš plamičak koji se bori? Ima li tvoje ognjište dovoljno drva? Treba li rasplamsati tu vatru? Treba li je smanjiti? I malo zagasiti? Ili si zadovoljna svojim ognjištem i vatrom? Što kaže tvoj trbuh, gušterača, jetra, tanko crijevo, nadbubrežne žlijezde, žučni mjehur? Na tvoju vatru i treba li ona negdje pripomoći? Ako osjetiš da treba, upali vatru malo jače, dodaj drvo ljubavi, akcije, strasti, ili malo smanji, malo zali vodom mira, stabilnosti. I dok to radiš, shvaćaš, ti možeš kontrolirati sebe, ti možeš upravljati sobom i svojim tijelom. I sada kada shvaćaš koliko si snažna mašina, koliko si magična duša, shvaćaš i koliko vrijediš, baš ti,
samo ti. Potrebna si na ovome svijetu, točno ovakva kakva jesi, da pokažeš svoje vrijednosti, svoj svijet, svoje sposobnosti i da njima služiš. Puna samopouzdanja i zdrave ambicije. Hrabro kročiš kroz život i pokazuješ ljudima što znači samopoštovanje i do kuda dovodi samodisciplina. I nije te strah kritiziranja, jer znaš što je konstruktivna kritika, a što su napadi tuđih ega. I nije te strah emocionalne slabosti, jer znaš da što si otvorenija i ranjivija, to si zapravo snažnija. I nemaš problema s fizičkim tijelom, jer si svjesna da svaka tvoja misao ozdravlja svaku tvoju stanicu, da radiš sve što je u tvojoj moći da iscijeliš svaku stanicu svog fizičkog tijela, jer si svjesna da onoga trenutka kada se vatra tvoje duše upali, će nestati i svi problemi fizičkog tijela, sve manifestacije koje te zovu da dublje pogledaš u sebe. Ti imaš moć i snagu karaktera. U tebi postoji ta životna sila koja te gura da iskušava život i učiš o njemu na zabavan i radostan način. Ti znaš tko si i što sve možeš. Ti si sposobna u jednom danu, kada je akcija iz strasti, učiniti čuda. Ponosna si na svoju samostalnost i autonomiju. Ponosna si na svoje različitosti, jer znaš da su to tvoje snage i da upravo one trebaju okolini. I svjesna si da si sada dovoljno velika da možeš samostalno donositi svoje odluke, da se možeš samo održati, uvijek poštujući korijenje od kojih si krenula, imajući na umu potrebe drugih s kojima si u odnosu. Svakoga dana imaš visoku razinu energije i motivaciju da svaki dan učiniš najboljim što možeš. A nekada će to čak značiti ležati najbolje što možeš. Jer imaš sposobnost poduzimanja pravih akcija. I znaš da je nekad jedina prava akcija odmor i rekuperacija. Iz svog osobnog centra lako manifestiraš prilike, želje i potrebe. Kada primjećuješ sebičnost oko sebe, odmičeš se, jednako kao i svaki nezdravi ego. Nemaš potrebe biti pohlepna, jer znaš da za svih ima dovoljno i da je svemir pun obilja. I radosna si kada dijeliš s drugima. Nemaš potrebe manipulirati, jer znaš da kada iskreno sjajiš iz svoga centra, dobivaš sve što želiš i što ti služi za tvoj osobni rast. Svjesna si da nekada i sama sebi moraš reći da nešto nije bilo dobro, ali tvoja samokritičnost nikad ne prelazi u samokažnjavanje, jer znaš da iz kazne nema nikakve koristi, samo bol, težina
i zakočenost. I u ovom trenutku otpuštaš svaku bol, svaku kaznu koju si dobila izvana ili je dala sama sebi. Kritika je tu, bilo vanjska ili tvoja unutarnja, samo da uvidiš i promijeniš i pustiš. I u ovom trenutku pretjerana samokritičnost i svi obrasci samokažnjavanja i svi odnosi koji su privučeni kako bi se ispunila svrha kažnjavanja bivaju potpuno rasplinuti toplinom i snagom ovog iscijeljujućeg žutog sunca. I osjećaš se puna energije. Svojim akcijama postižeš rezultate kojima si zadovoljna. Ti rezultati se temelje na tvojim osnovnim vrijednostima, koje si povukla iz obitelji i modificirala ih prema svojim vrijednostima i svojim unutarnjim zakonima. Znaš gdje, kada i kako izraziti sebe i na koji način kroz to postići željene ciljeve. Prihvaćaš i voliš sebe sa svim svojim manama i vrlinama, jer znaš vlastitu vrijednost i imaš potpuno povjerenje u sebe, da ćeš prije ili kasnije doći do svoga cilja. I znaš da si sposobna razmišljati, učiti, donositi odluke, savladavati izazove i prepreke. I prema sebi imaš pozitivan stav. Jer ako ti nećeš imati pozitivan stav, nitko drugi neće. I iz osjećaja vlastite vrijednosti shvaćaš da imaš pravo biti sretna, da zaslužuješ postignuća, uspjeh, prijateljstva i ispunjenje samo time što si ono tko jesi. Čista, prekrasna duša koja se ostvaruje na ovome putovanju. I zato si ti ta koja postavlja ljestvice toga što zaslužuješ ili ne i tome i svjedočiš u svom realitetu. I u ovom trenutku skupa sa Ocem Suncem shvaćaš i odlučuješ i izjavljuješ da zaslužuješ samo najbolje. Najbolju odjeću, najbolju hranu, najbolje materijalno, najbolje odnose, najbolje za tebe u tom trenutku. I tako si uzbuđena, jer znaš da će to biti jedan put koji će te voditi stepenicu po stepenicu prema gore, prema bezuvjetnoj ljubavi i spajanju sa božanskim.